jesmo li mi hologrami? Živimo li mi u nekoj simulaciji? Je li to neko najjednostavnije objašnjenje svega? Znaš kako se ono kaže, e, najjednostavnije objašnjenje u pravilu je najvjerojatnije. Ne mora znači da jest, ali najvjerojatnije da jest. Iako, I ako mi jesmo hologrami, Znači je li to da smo predestinirani i da nema nikakve slobodne volje moje i tvoje, ono kao ja, ja, ja ću sad sam odlučio nešto, pa ću ja nešto Ovaj. Ili je sve što činimo u biti mi moramo činiti. I da neko upravlja nama. Znači pa gle, li to da nismo ni živi onda? Pa gle, ovo pitanje koje si ti postavio, ima jedan rik, uh, nešto se zove, on je napisao knjigu Sim, uh, hi, uh, Simulation Hypothesis, uh, hi, uh, simulacijska hipoteza, prije par godina. To je jedan informatičar. On se u toj knjizi bavio upravo jednim pitanjem koje je pred nas stavila, stavio svijet računale i virtualne stvarnosti. Znači, ako mi možemo doživljavati lažnu stvarnost, da li je možda već doživljavamo? elementarno. I on je ukazivao na, i on je rekao ovako, kad ste unutar simulacije, vi ne možete zadalstvo u simulaciji. Eventualno to možeš znati kako je u Matrixu rečeno, sinkronizitet, kad malo pukne. Drugim riječima sinkroniziteti nama pokazuju da je ovo simulacija, jer sinkroniziteti krše uzročno posljedični sled. Oni nisu logični. Odjednom se cijeli svijet presloži i za tebe i za mene, znači sve vizije. vizija. Ali, onda se ta isti informatičar pita sljedeće stvari. U redu, ako već ne možemo dokazati da je naš svijet simulacija ili da nije, to nam je černo pitanje. On bi po svim parametrima to mogao biti. Ja bih čak rekao, morao biti. Ali sad se nam je černo pitanje, rekao. Da li smo mi, kao u video igrici, characters ili non-characters? Znači, characters su oni iza kojih ja igram, a Ovi drugi su likovi same igrice koje, koje, koje igricak pokreće. To su oni recimo, protiv kojih se borimo. Nekad može biti to neki drugi čovjek. Je li to, to ključno galantara? pitanje zapravo? Pa gle, to u stvari je on tako razmišljao. Po meni se u stvari može to sve sjediniti u jedno pitanje. Jer ovo što si ti rekao, to je tako točno. Tu se u stvari uporno zapravo i ključno nameće onda pitanje slobodne volje. Što nas dovodi do pitanja sudbine? I evo, ja ću ti reći ovako, opet zahvaljujući e, psihodeličnim substancama, u ovom slučaju su bile psilocibinske gljive, ali što sve skupa nije bitno, čovjek može do tog doći ovako. Ne, ne, a to je samo, kako bi se reklo, mozak ti se prespoji. I imao sam tako jednu, jedno razmišljanje na svojoj terasi o pitanju slobodne volje, upravo tako. Čak sam ga snimio na diktafon, pa su mi čeri skinuli, mogu treći reći da sam tako o, na psilocibinsku, utjecam psilocibina imao rečenice kao da su napisane. 20 stranica pisanog teksta sam izgovorio. Bez jedne poštapalice, viš da ovaj naš govor uvijek ima nekakve nesavršenosti. Uglavnom, što je bilo pitanje? Dakle, postoji li slobodna volja? E sad. E, ja bih rekao da u stvari ne. Zašto ne? Ima tu... Mislim da je sad neravno već bilo, mislim da sam tu temu razgovarao sa Ines u Atme, ona me to isto pitala, pa se zato čak i sjećam, izgleda da je to tema koja dolazi, ali... Evo za početak svakodnevni život, u, njega nema, u njemu baš nema puno slobodne volje. Ali ne mislim za to da li moraš ići na posao, da ne želiš, nego ono što sam pričao, zadane mreže mozga. Većina tog što čovjek radi je automatski, naučio. Hoda, priča, mić, 96% tvojih radnje koji se naprave od, od, ustanka tamo do stola do ovdje, su jednostavno automatske radnje. Ti si možda ostaca negdje drugdje, znači nema puno slobodne volje u tvojim mikro načinima izražavanja govora i tako dalje ali ja bih rekao da je možda čak nema ni na, rize, na razini samog života iz dva razloga kao prvo sve što sad unatrag vidim kao jasne cikluse sudbine po pet i sedam ili devet godina sve je uvijek došlo izvana kao da je diktirano izvana znači nama sudbina dođe izvana a potpuno je složena a s druge strane kad čovjek razmišlja o nekim svojim događajima iz prošlosti može napraviti mali test tako sam ja mislio sam si ajde da idem neke situacije gdje sam teško odlučivao naš ono moram odlučiti. I sad kad gledam unatrag, nakon prije 5, 10, godina, gledam i mislim, Ma šta si ti odlučivao, ništa. Evo, prije su pričali, pa dam tam primjer. Recimo, u jednoj situaciji sam ja, recimo, da li sam ja nekad davno odlučio otići, ne znam, pred 20 godina, u drvo znanja, u časopis i tamo ponuditi svoje teme i početi pisati za to. Da, ja sam to odlučio. Ali čekaj malo, šta je prethodilo tom odlučenju? Prethodilo je tome da je moj suradnik tamo radio, Nekog, nekog je poznao, već je pisao. Prethodilo je tome da sam ja već par godina pisao aktivno za zabavnih modrula, sve te stvari. Prethodilo je tome da jednostavno mi uvijek trebalo 500 kuna više. I sve to kad se zbroji, i, i naravno da u to uračunamo moj karakter. Možda bi ja u nekom drugom karakteru ne bi otišao. Ali ovako, možda kolerični pa se pomislim, ajde da nazovem I, i da odem. Drugim rečima, okolnosti su bile te. A pod okolnosti mislim i to kakav sam ja karakter, i koje je vrijeme godine, i koja je zemlja, i koji su ti roditelji, i koja ti je situacija prije mjesec dana, jučer, danas, sutra. Nije isto pet godina ranije, pet godina kasnije. I sve se zbrojilo da, da se to u stvari dogodi. I što se onda dogodilo? Jednog dana odjednom mi je to sve nestalo iz mog života, ali ne namjerno. Nego je dolazilo vrijeme za nešto drugo i ja sam bio u silnoj panici. I da to nije nestalo, ja sam ne bi okrenuo ovom drugom jer bi htio sačuvati svoju na, zonu navike, komfora i tako dalje. E, ja mislim da kad čovjek gleda u natrak, da će vidjeti, onako to bi bila sad jedna kao kozmička perspektiva na sebe samog prije deset godina, da, da kao prvo možeš samog sebe sagledati hladne glave, bez emocija pametnije, kad pogledaš situaciju, vjerojatno će svatko zaključiti da nikad nije ni mogao donijeti drugu odluku od one koje je donio, u stvari. Ali tad se nije činilo tako. Evo, dobar je baš primjer koji sam vidio, recimo, u svakom životu. Mislim da sam ga već spominjao jednom u nekom podkastu, Recimo, kao da imaš nekog prijatelja koji je, je, recimo, ne znam, ili poznanicu koja se zasitila nekog posla i već je dolazi neki drugi posao. Već je kuca na vrata, već je pred njom. I nju zanima, i ona to želi, i ovo propada, i ona razmišlja. I ti kažeš, pa ček malo, ti, pa ti si već odlučila. Natrag sigurno ne ideš, napred sigurno ne ideš, otvorilo ti se. Ne moraš ni razmišljati. Ne, ne, moram još odlučiti. Ona je već odlučila, a sebe zavarava da nije. I na kraju, naravno, to odlučila što će drugo. Drugim rečima, rekao bih da nas, odluke nas donose. Ne donosimo mi odluke. Jer mi tek kroz navodnu odluku upoznamo sami sebe. Neko možda misli da on odlučuje da će biti hrabar. Ili misli da je kukavica. I dogori se situacija i na njegovo iznenađenje pobjegne. Ili ostane. Šta god. I odjednom, ja sam li odlučio? To ne znam. Ali me odluka svakako donijela. I u tom kontekstu, a da ne pričamo drugoj stvari. Ljudi pričaju o slobodnoj volji kao zato da bi bili slobodni po mojem uh, iskustvu i razmišljanju, ti ne možeš biti slobodan dok imaš slobodnu volju. Iz vrlo jednostavnog razloga. Jer ako moraš stalno odlučivati o svemu, i ako je cijelo vrijeme cijeli teret svijete života na tvojim leđima, gdje mi je tu sloboda? Ja sam, Ajde, odluči, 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 odluči. Ovo, ne, Ako ja ne odlučim, moram ovo odlučiti, moram ovo, moram... A zapravo paradoksalno, kad ti pomisliš, ček, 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 jasno se gledaš da postoji sudbina, da postoji ta kozmička tajnica, nešto, splet sinkroniziteta, da se neke stvari žele dogoditi, a neke ne. I ti tu možeš napraviti šta god hoćeš, one se neće dogoditi, samo ćeš se sve više frustrirati. Ali ako primeniš liniju manjeg otpora, pa ne kreneš u tom smjeru, onda će neko reći, a to je linija manjeg otpora. Ne, ja to zovem kozmička tajnica. Neko odluči i to, ne odlučuje, to ne, je to. Ne, to je ono što ide. I tebi se uvijek nešto otvara. Ali zato moraš pustiti, to je izazov kozmičke tajnice. Ti moraš, svi bi rekli, ja, to je fenomenalno, sve ti nešto dogovara stvari. Svako je dogovara. Ali izazov, kako pustiti ono što si ti zamislio. Našto znači, ti si zamislio ovo, a ono ti dogovara nešto što to bi ti trebalo mjeseci da dogovoriš. Tako da u tom kontekstu bih rekao da kad recimo sad zamisliš, aha, evo, mentalni eksperiment, postoji sudbina. To je moja, moj događaj koji će mi se događati, oni, ja ne znam kakvi su, oni će dolaziti. Sad sam tek slobodan. pazi, nije ništa na meni. Imam slobodnu volju, ali ipak nije da nije baš ništa na meni. Postoji samo jedna stvar gdje ja mislim da se slobodna volja stvarno jedino ona i postoji. A to je isto kako tih e, Egipćana. To mi se dopalo kad sam vidio da su te mudri ljudi starine isto imali te ideje. Oni su rekli, kako ćeš se ti odrediti prema svojoj sudbini? E, to je u, u, u rasponu svoje slobodne volje. I ja to potpuno razumijem. Ja sam, recimo, prije doživljavao događaje neke, i to su bili događaji koje sad gledam, koji su donosili neku pozitivnu promjenu, za koju ja još nisam znao da će biti takva. Nešto je odumiralo. I ja sam jednostavno bio u panici. Sad, recimo, kad vidim se da se to događa, ja ne mogu niti utjecati na ovo što dolazi. Niti ne mogu utjecati na ovo što odlazi. To, će se sve, to se sve sinkronizitetno nešto logikom, a nešto po logikama sudbine riješi. Odjednom, se sve slomi. Tom. Naš ono, u jednoj točki i tako dalje. Ali sam bar shvatio da mogu odlučiti kako ću se ja prema tom odnositi. I onda sam odlučio da ću se odnositi malo više kulu, ajmo reći. Ono, ne mogu spriječiti, ne mogu napraviti, pa šta sada da se ubijem od živciranja? Kužiš, ono, nekako prihvatiš da jesu. Tako da, mislim da možemo sa slobodnom voljom se odrediti kako ćemo ono mi doživljavati stvari. Ono, u kojoj mjeri ćemo se dopustiti da nas one odnesu ili ne odnesu. Ali ne možemo utjecati ni na jedan događaj u našem životu, na naše rasporede, da pače. Mi stalno slažemo rasporede, na kraju nešto otpadne, a nešto uleti, pa nešto drugo upadne i na kraju se opet samo složi šta god mi htjeli, a mi u stvari samo se prilagođavamo. I zato ja mislim da slobodna volja kao takva zapravo ne postoji. I ne samo to. Evo recimo, jedan argument za ljude koji recimo misle da se mi inkarniramo uvijek, da mi između života biramo sljedeći život na nekoj razini je to je moguće. Naravno, na, na razini nelinearne stvarnosti nema tog slijeda. Sad, ovo ovaj život, pa on je život od prije sto, pa on je život za 100. To je niža razina gledanja. Ali sad zamislimo da ti, recimo, prije života biraš svoj budući život u nekakvoj kozmičkoj, ne znam, instituciji. Kao ono kako ljudi pričaju, kako Martin Newton pričaš, duše nešto to dogovaraju. I sad ti sebi izabereš da ćeš ti biti, ne znam, rudar u tom životu, da iskusiš kako je to kad je teško, crno, mračno. I sad dolaziš u taj život. Rodio si se kao mali, sudbina ti je već za ti još ne znaš. Ideš u školu, pa mama ti rog, pa tata, pa strici, niz okolosti se dovede do toga da budeš rudar. E sad, ako je to što si ti ostvario u životu rezultat tvoje slobodne volje prije života, pa onda si džoker slobodna volja već potrošio. Znaš ono, moj džoker slobodna volja, hoću biti rudar. E pa kad postaneš rudar, e onda sad ne možeš više koristiti slobodnu volju pa da ne budeš. Da si džoker već potrošio. Znači ja bih samo rekao da tu slobodnu volju iz kojeg god kuta da se gleda, nešto ne štima. Znači ono, ili je, si je izabrao prije, prije života, ili zapravo te okolnosti određuju, a u konačnici sam ja, ja sam sebe barem u to uvjerio, odnosno uvjerili su me moje formule koje sam si složio, gdje sam vidio te zakonitosti sudbine, za to mora čovjek jedan malo više godina, i mislim si čovječe. Mogu, ne da mi sad varje iz torbice. Te kad to vidiš, ti vidiš čovječe jasan algoritam događa. svakih pet godina svijet se ruši, nastaje, ja zahvaljujući tome, se već osuđujem eksperimentalno davati predviđanja. Ne znam šta će biti, ali recimo krajem petoljetke znam sad će biti umiranje. Neko će umreti. Nesta će ovo, nesta će ono. I ne znam tko, mislim da će ovaj umret, pa on je na kraju umre, on je tamo. Neko je blizu da, da. uvijek imaš bake, dede, pravdi dede, uvijek je neko zreo za smrt, neko zreo za rođenje. I, i odje, ali zato se recimo ne brinem, stvari nestaju, možda ostajem bez novca, šta ja znam. Ne brinem se jer vidim krivulja da ide dole jer sam to već doživio u životu. Da ide dole i mislim si, sjećam se kad mi pauk uk jednom prije deset godina uzeo zadnjih 800 kuna. To sam iz aviona mogao vidjeti da, pazi, još se promijenilo sve drugo, jedno deset okolnosti u mom životu i bilo je očigledno da je to, znaš ono, krpica pa zadnja fleka. Drugim riječima, razumijevanje toga da postoji sudbina u velikoj mjeri može utjecati na ono područje gdje je jedino od čovjekova slobodna volja, po meni, na raspolaganju, a to je doživljaj kako ćeš se odnositi, kako ćeš se odnositi prema tim stvarima. Odnositi zapravo znači unutarnji odnos. Hoćeš li prihvatiti, ne prihvatiti. Jer zapravo ideja života da se što manje svađaš sam sa sobom, ako je moguće. Zato ta rečenica čime manje tebe u danu, tim ti je dan bolji. Pusti nek stvari idu. Ti odradiš što trebaš, tu si da djeluješ i tako dalje, ali nema si baš davati prevelik nekakav značaj. A meni je pogotovo zanimljivo što je ta slobodna volja kao neki kozmički zakon. Svi kažu ono, to je kozmički zakon. To je, uh, religija kaže da postoji slobodna volja, znanost kaže da postoji slobodna volja. Ne znam, jedno šamani kažu da, ne kažu da postoji. Oni ništa, oni ništa ne kažu, oni ti daju ovakvu i vjerujte. pa, odluči samo Upravo tako.